Poštovani gledatelji portala Dnevno Ba, danas u ugodnom društvu s gospodinom Daliborom Milošem, predsjednikom nadzornog odbora Aluminija DD Mostar, a povod našeg razgovora svakako jučerašnja i općenito događanja koja su prethodila jučerašnjoj izvanrednoj skupštini nadzornog odbora na kojoj je smijenjen dosadašnji glavni direktor Aluminija, gospodin Mario Gadžić. Pa evo odmah, gospodine Miloš, u samom uvodu našeg razgovora možete nam ukratko reći što se to jučer događalo i zašto je na kraju krajeva smijenjen gospodin Gadžić. Jučer smo imali hitnu sjednicu nadzornog odbora, koja je prethodila još jedna hitna sjednica koja je održana u petak, znači 3 dana ranije. Kao što je rečeno i na sjednici i u petak i u subotu i u ponedjeljak, znate, nadzorni odbor već duže vrijeme nije bio zadovoljan sa rezultatima koje imao gospodin Gadžić. Kao jedan od primjera vam navodi vam da rezultat Aluminija od 1.7. prošle godine do 1.7. ove godine je u minusu 43 milijuna. Znači, već jedno 6 mjeseci nadzorni odbor intenzivno priča, komunicira i razmišlja šta uradi povodom takvih rezultata. I pogotovo se to intenziviralo zadnja 2 mjeseca kad smo poslali upit, više upita gospodinu Gadžiću na koje nismo dobili odgovor, a u ostalom evidentirali smo da se ne poštuje, nije se ispunio ni plan restrukture i nismo ni prihvatili ni plan poslovanja za 2018. godinu. Znači, gospodin Gadžić je smijenjen zbog loših rezultata koje imao prvenstveno u zadnjih godinu dana. Možete nam evo reći, kad spominjete te dugove, koliki je trenutni ukupni dug Aluminija? Trenutni ukupni dug Aluminija je oko 350 milijuna maraka. I postoje li neki način, modeli, vidite li bar vi s vaše pozicije, na koji način u skorijem vremenskom roku to smanjiti? Pa ja bih volio da su ovo ona doba čarobnjaka mrlna, pa nekako to zamađivamo, ali neće to tako lako ići. Imali smo početkom ove prošle uprave i ekspertizu od KPMG-a koji su rekli, odnosno ukazali su na pravce koje treba ići u firma da bi se riješili tih dugova. Mi smo probali ići u tom pravcu, međutim nismo ih se držali i nismo uspjeli izrealizirati. Nisu to neke stvari koje svijetu nisu poznate, to se ide od otpisa dugova, odnosno od otpisa dijela dugova, pa i do proglašenja stečaja, ne u negativnom, nego u pozitivnom smislu, do strateških partnera. Međutim, mislim da je ovo vrijeme, trenutno vrijeme koje se nalazi u Bosni i Hercegovini, predizborno vrijeme, jako teško za donošenje bilo kakvih takvih odluka. Mi jesmo stvarno intenzivno komunikaciju sa vladom, a mislim da će se ove stvari rješavati nakon izbora i nakon sastavljanja nove vlade. Evo, kad spominjete predizborno vrijeme, politiku, koliko politika u današnje vrijeme trenutno ima stvarni utjecaj na Aluminij, koliko je u svemu tome ona tu prisutna? Pa ako mislite da neko iz politike ili iz neke iz druge stranke zove sada ona ili mene ili direktora, ja bih rekao da na taj način nije prisutna. Znači, politika na taj način sigurno ne utječe na Aluminij DD Mostar. Zna se kako može politika utjecati, to je preko naših vlasnika, odnosno u ovom slučaju federalne vlade. Mi stvarno zadnjih 6 mjeseci imamo intenzivne razgovore da nam federalna vlada pomogne i nam je donijela odluku o uplati doprinosa, za ostatku za uplate doprinosa, a razgovaramo i novom kreditu od razvojne banke kao eventualno i garanciji za nabavku struje. Nešto od toga već je završeno, nešto od toga nije završeno. Znači, nije da politika, ne bih ja rekao da na negativan način, na pozitivan način proba utjecati na Aluminij. Je li to dovoljno? Vjerojatno to nije sasvim dovoljno, ali meni je drago da u nekom zadnjem vremenu postoje pozitivni pomac na tom polju. Hoćete nam reći onda tko će biti novi dobavljač struje? Onaj ko bude najjeftiniji. Onako kako mi možemo plaćati. Znači, trenutno imamo 2 dobavljača struje. Naš problem je što mi nemamo likvidna sredstva i ne možemo zbog tolikih dugova napraviti, odnosno dobiti garanciju banke. Zato što ne možemo dobiti garanciju banke, kupujemo od onoga koji ima dovoljno povjerenja da nam da struju bez garancije. Imamo 2 ili 3 firme koje imamo dovoljno povjerenja da radimo s njima na taj način. Dobro, evo, što se tiče gospodina Gadžića, što mu najviše zamjerate u njegovom poslovanju tih
kako ste rekli, zadnjih godinu dana od 1.7. prošle do 1.7. ove godine? Pa, definicija nadzornog odbora je da nadzire rad. Znači, ja vjerojatno imam neki svoj komentar na njegov rad, ali ne bi se ja puštao u to. Znači, mi se držimo konkretnih stvari. Konkretne stvari su taj dodatni duh koji ja napravim, koji se vjerojatno može jednim dijelom stvarno pravdati sa tržištem na svijetu koje je stvarno bilo tako da je bilo tema. Znači, kretanje su bilo maksimalno prema gore, ali i prema dole. Znate, kad se kaže stanje tržištu je tako, ne znači to da ulaz samo ide gore, a izlaz samo ide dole. To su je pomjeranje gore dole. Vi kao vješ menadžer morate znati kad vam je ulazni sirovina input na najnižoj točki, da tada zaključujete ugovore i tada kupujete. A kad vam je proizvod na najvišoj, da tada zaključujete prodajni ugovor. Tu se pokazuje ko je menadžer. Jer ako smo svi okrenuti prema tržištu, odnosno kako na trenutnom stanju, da nam ne treba uprava. Jel' tako? Tako. Znači, gospodin Gadić, nažalost, nije uspio naći razliku, svoju razliku među te dvije točke. Ishodno tome, mi smo dobili taj novi dug koji nas naša nisu mogli trpiti. Morali smo povlačiti neke potice. Dobro, što se njega tiče, ovog pute medija, bilo je dosta tih nekih tekstova i video priloga vezano za njegovo poslovanje, za njegova zapošljavanja, navodno, ja ne znam, nemam uvid, ali i to se spominjalo, znači bez natječaja da su primani novi djelatnici, i to ne u proizvodnom sektoru, kao gdje, bar ako je sudit po onome što kažu gospoda iz sindikata aluminijskog, nedostaje kadra, već u, što bi se reklo, uredske poslove su zapošljavani određeni kadrovi, po tim nekim, navodno opet kaže, prijateljskim, obiteljskim jeli, vezama, je li tu stvarno bilo toliko propusta ili... Ja mislim da su sva zapošljavanja do sad bilo odrađena po zakonu. To je ono što ja znam. Ako mislim da imam bilo kakva spoznaja da nisu bilo, ja bi to prijavio, kao što smo i prijavili u petak. Da. To je ono što nas kao nadzorni odbor s jedne strane zanima. Jel su bila neka zapošljavanja kod prijateljske unije, ja to ne znam, niti moje da znam. Mene samo zanima, ako su i bila zapošljavanja u upravnoj zgradi, kakav je rezultat tih zapošljavanja. Ako su zaposlili pojedini ljudi na neke odjele, kao šefovi odjela, kako su rezultati njihovog rada. To što je neko s nekim prijatelj, rodbina i kum, ne znači da taj ne zna dobro rada. Dapače, meni je osobno samo bitan rezultat. A ja mislim da u ovom trenutku, nekada nažalost nije bilo, ili da makar nije bilo dovoljno veliko mjero da spasimo. Dobro, evo možete nešto reći onda za slučajeve pojedinih djelatnika koji su dobili otkaz, pa su vraćeni na posao, primjer Samir Amića. Samir Amić je jedna specifična situacija, znači Samir Amić je predstavnik mali jedinčar, nazvan odboru aluminiju. On je bio pozvan na sastanku kod gospodina Gađića i na tom sastanku njih dvojica su imali neku raspravu i po riječima gospodina Gađića on je, Samir Amić, njemu prijetio sreću. Opet ista stvar što se tiče nadzornog, sve treba ići na MUP, nek MUP odredi ko je kriv, ko nije kriv. Tu se uopće nadzorni nije petljao. Ono u čemu se petljao nadzorni, da smo mi nepobitno utvrdili. Jer je gospodin Gađić odmah nakon toga gospodin Anić uručio otkaz bez otkaznog roka, da ta procedura nipošto nije provedena po zakonu, da time stavlja aluminij u tešku poziciju dodatne tužbi vraćanja posla naknade štete i nadzor je nepobitno donio odluku da se poništava ta odluka, da se gospodina Anića vraća na proces, na posao i nek se opet pokrene proces, ali po zakonu. Isto tako, nek MUP radi svoj posao, nek vidi je li gospodin Anić prijetunio. Ono što sam ja saznao u MUP-u je da nije pokrenuta protiv gospodina Anića nikakav proces. Što je s ovim slučajem od prije par dana, kada su izišle na površinu određene snimke navodnog zapošljavanja jeli, u aluminiju, gdje se spominjalo ime Romea Bijokšića, predsjednika sindikata aluminijskog, to je prethodilo svemu ovome. Što nam o tome možete reći? Znači, ja ću vam pričati o nekako kako je bilo. Znači, u ponedjeljak gospodin Panđa,
znači direktor za ekonomske i financijske poslovne zove, govori da je bio na sastanku sa gospodinom Gađićem i da je ova njemu spominio da postoje neke snimke, neka saznanja, neke prebilješke od strane službenih osoba i da ako će, da gospodin Panđa može odlučiti da će to postati službene bilješke ili će se to pobrisati. Gospodin Panđa odmah reagirao, rekao što se mene tiče, odmah to prijavite na MUP. Odmah meni dojavio i sam rekao odmah prijavite na MUP. Gospodin Panđa je kontaktirao odmah MUP i poslao dopis na jedan odbor gdje je rekao gdje je napravio sinopsis tog razloga. Gospodin Panđa je u utorak i rekao gospodinu Gađiću da je obavijestio i nadzorni i MUP. Među vremenu u utorak dolazi i dopis od gospodina Biokšića sa sličnim scenarijima. Opet ja ne ulazim ko govori istinu, ko ne govori istinu. Ja kao predsjednik nadzornog odbora odmah sazivam hitnu sjednicu društva. Kao što sam rekao, svakako je trebala biti tih dana sazvana sjednica zbog stanja u društvu, ovoga prvog dijela što smo pričali, ne izdržava više stanje društva. I kao prvu točku dnevnog reda stavljamo to, jer je to zakonitost poslovanja je ispred svega. Evo. I svi jednoglasno donosimo odluku da sad materijal koji smo dobili, znači i mail gospodina Panđe i gospodina Biokšića, među vremenu petak ujutro došao mail gospodina Panđe, hitno, zajedno sa snimkama, hitno pošaljamo MUP-u i nek MUP opet odlučuje šta je to po zakonu, a šta tu nije po zakonu. Evo, kada smo spomenuli sindikat, jučer smo od njih dobili priopćenje za četvrtak 28. lipnja, najavljen je novi štrajk. Prošli put, nedavno je bio štrajk u vremenu od sat vremena, sada su najavili od 10 do 12 sati, čini se u tom razdoblju. Što, kako dalje? Znači, sindikat najavio štrajk zbog više točaka. Nadzorni sjedio sa sindikatom 3 mjeseca i pol dana, odnosno prvo posredovo umirenje između sindikata gospodina Gađića, pa sjedio sa sindikatom, pa uspio listu njihove zahtjeva smanjiti na nekih 7-8 zahtjeva koji su stvarno s njihove strane manje više kredibilni. Možda se svi ne mogu osigurati, tipa da se isplate svi za ostaci, ali tipa da tamo gdje fali ljudi za rad, da se može osigurati, mislim da to uopće nije sporno. Sjedili sa gospodinom Gađićem koji se obvezao do 26. to završiti. Shodno tome što to nije riješeno do 26. sindikat je rekao idemo u novu rundu koju su već naprijed najavljivali, to je dvosatni štrajk u četvrtak. Da. Evo jučer je, znači nakon što je gospodin Gađić razriješen svoje dužnosti na razdoblje od 6 mjeseci, dakle privremeno kao VD direktora imenovan gospodin Dražen Panđa, jedan od vaših dosadašnjih direktora, što o njemu možete reći, očekujete li s njegove strane neke brze pomake? Prvo ja bih se zahvalio gospodinu Panđu da je preuzeo ovu funkciju. Mislim da bi se nadam dobro našao što se kaže nebranom grožđu, jer nisam baš siguran koliko bi uopće kredibilni ljudi htjelo prihvatiti jednu ovakvu funkciju u ovakvom vremenu. Na gospodinu Panđe da dokaže da je zaslužio povjerenje i da ostane VD u tom periodu. Znači, nikom mi nismo dali na upravljanje, svima smo dali na povjerenje i da to rezultira neki rezultat, ako to neće rezultirati rezultatima, idemo dalje. Međutim, znajući razmišljanje gospodina Panđa i gospodina Vicana, znam što, koji su mi prvi potez, znam da će biti vrlo teško, ali ja opet govorim ko što govorim za njega. Postoji jedna tanka linija, trak na kojoj se vidi svjetlac. Ali treba uporno raditi, treba poštovano raditi. I treba, već kad smo pitali šta zamjeramo gospodinu Gađiću, treba mu se fokusirati na posao, a ne na druge stvari, totalno nebitno. Koje su to druge stvari? Pa, nažalost, ja moram konstatirati zadnje godine dana, umjesto na core business, uprava društva se koncentrirala na statute, na pravilnike, na non-core djelatnosti, na sastanke, a nije se razvijalo, nije se trošilo ni vrijeme, ni energija, ni ljudi, na ono od čega firma živi. I opet je sve ovo posljedica samo tu. Volim napomenuti, prekida vas, znači, ova uprava, odnosno bivša uprava, na čelu sa gospodinom Kađićem, je zasjela u 9. mjesecu 2016. godine. I oni su za prvi 6 mjeseci 2017. imali pozitivan rezultat. Zašto vam govorim? Zato što su tada bili fokusirani, radili kao tim,
i što se kaže krčim pred sobom. I kad se čovjek tako postavi, kad mu je stalo, rezultati se ostvare. Kad se ti uljuljkaš u svoju poziciju, misliš da je to dosta, rezultati izmaknu. Da, ali ipak je ovo prevelik taj dug, kako ste rekli, ili 43. Od 1.7. prošle, od 1.7. 43 milijuna. Sad nam svi govore, a što niste radili? Previše se uljuljkaš, to hoću reći. Kažem, već mjesecima nadzorni odbor komentira ovu situaciju, svjestan da nije ni ozbiljno svako malo ni mijenja direktora, da ispada da nešto ne valja. Baš sam komentirao situaciju, mi razmišljamo, gledamo šta ćemo raditi, svi govore neka razmisli, a u trenutku kada ga budemo smjenjivali, jer je bilo to sasvim izvjesno za njih par mjeseci, svi će nam reći, a šta ste čekali do sada? Našeg razgovora spomenuli ste što se tiče dakle, perspektive Aluminija, da se negdje ipak neka svjetlost nazire, da postoji, neću reći blistava budućnost, ali svakako da dođe bolje vrijeme nego što je ovo današnje, pa možete mi tu reći, ipak ste dugo u gospodarstvu, znate te neke relacije, na što konkretno mislite kada se spominje perspektiva Aluminija? Pa kao sam malo prije govorio o kako bi trebao upravljati firmu, znači da je društvo u zadnjih dvije godine uspjelo samo po normalnim pokazateljima fiksirati cijenu glinice onda kad je bilo nisko, a znalo se kad je bilo nisko, fiksirati cijenu struje kad je bilo nisko, a znalo se kad je bilo nisko, i fiksirati cijenu prodaje metala kad je bilo visoka, a zna se kad je bilo visoka, recimo sad je visoka. Glinski je bio dobro veliko pozitivno. Ne kažem da je lako, samo kažem da se može. Znači, postoji rješenje sa poslovne strane i treba nam, nažalost, i politika, treba nam vlasnici da vidimo šta ćemo s ovim velikim dugom. Jer se dug mora na neki način riješiti, a ne može se samo riješiti iz poslovanja. Da, dug na kraju krajeva ovisi 900 zaposlenih ili koliko ih je trenutno u Aluminijsku. Tako. Jedno vrijeme se spominjalo, znači, uticaj PPD-a, oni su bili vaš partner, ne znam jesu li još uvijek. Kakva je tu situacija, što o njima možete reći, o toj suradnji? PPD, odnosno Energalos grupa, Natura kako se već sada zove, pošto je bilo par promjena imena, je za nas jedan jako bitan i kredibilan partner. Radimo s njima na području koksa i plijena. Oni su nam prije godine po dana dali jako potreban prostor za dijeh. Naime, dao su nam odgodu plaćanja 60 dana bez bankarske garancije. Tako u tom trenutku prije godinu po dana, oni su bili jedan bitnijih faktora stabilizacije firme u tom vremenu. I mi nastavljamo rad s njima i do današnjeg dana. Mi ćemo s njima raditi dok god bude postao poslovni interes. Kad ne bude više postao poslovni interes s njima, radit ćemo s nekim drugim. Dobro, evo, na kraju ću vas još pitati jedno pitanje koje nije vezano toliko za aluminijski, ali siguran sam da će našim gledateljima i to biti zanimljivo čuti osobno od vas, a vezano je za hrvatski košarkaški klub Zrinski, aktualne prvake Bosne i Hercegovine, ove godine po prvi puta je Zrinski došao do te razine, znači da je ispred IGOK koja je godinama dominirala prije njih Široki, znači promijenile su se te neke relacije, koliko Zrinski dalje može napredovati u košarci, jedno pitanje, a drugo pitanje, ostajete li vi tu, jer sjećam se neposredno nakon osvajanja tog naslova, nakon pobjede u onoj četvrtoj finalnoj utakmici, dali ste neke izjave, vrlo vjerojatno da se povlačite iz košarke, iz hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski, jer pri tome i dalje stojite, ili se ipak predomislite pa ostanete u klubu, koje je ono što se kaže od dna do vrha do dana. A to je onaj, ovih pitanja ste mi izmamili osmijeh, najveći osmijeh prosio ovo intervju. Stvarno smo svi u klubu ponosni na to, mislim da ova titula s jedne strane nije bila realna, jer naš budžet je puno manji od budžeta IOK. On je smeđu vrati 3-4 na budžetu Interliga, ali puno manji. Ovo je pokazatelj kako se njim dobrim, organiziranim, timskim radom, uz naravno dozu sreće, može ostvariti veliki uspjeh. I
I ovim putem zahvaljujem cijeloj upravi, cijelom klubu i treneru svih igrača. A što se tiče mog ostanka, ja još nisam donio odluku. Ja bih volio da uđu u i drugi ljudi koji mogu, možda mogu pomoći više od mene, pa da možda taj Zrinski odnese na veću razinu. Da, evo mi vam želimo da se nastavite što se tiče košarke, dakle da se Zrinski nastavi kao klub uzdizati, ali isto tako što se napravili sa Zrinskim, da sa svojim suradnicima unutar Aluminijskog napravi. Tako, uvijek treba dobar tim. Hvala vam na razgovor.